naše trenutka, nemojte više slati SMS poruke, otkrivamo tko je Čin Čin pjevačica, mlada kineskinja koja evo trenutno u Hrvatskoj pjeva na hrvatskom jeziku. Osoba C je... Čin Čin. Čin Čin. Osoba C je pjevačica Čin Čin. 12 bodova za Hrvoja u igri detekcije. Čin Čin, dugo ste već u Hrvatskoj? U stvari vi ste živjeli pa, u Bosni? Pa ja sam živjela u Banja Luka, inače sada zadnjih godina sam došla u Hrvatskoj. Dobro. Da. Gdje ste tamo nastupali? Pa u neki klubove sa prijateljstvom. Dobro. Kad ste došli, otišli iz Kine prije više godina? Pa došlo ovdje ima 5,5 godina. Zašto ste došli? Zbog posla ovdje? Pa da, pa tamo tako ste... nešto ima svaki način, neki lazrog, pa... Tako ste i ja. Tamo ste već pjevali u Kini ili ste ovdje počeli pjevati? Pa nisam tamo, inače ja sam baš voli pjevanje, ali nisam nigdje pjevali, bila sam samo što... Zanimljivo ovdje, narod, muzika baš totalno drugačija, kao što kineski, da. Ali meni to baš svidjeli i onda sam baš ono, voli izlaziti i da. Tako sam naučil pjesmom. Znači sad se profesionalno bavite pjevanjem, ne radite ništa drugo, samo pjevate? Pa i osim drugom, ima da. Dosta toga i kao što prevodilac i tako da. A i prevodilac ja. Radite, dobro. Naravno, vi vidite da ja držim mikrofon u ruci, to znači da ćemo malo pjevati, ne? Pa, naravno. Ja zahvaljujem vašim prijateljicama, partnericama večeras, lijepo ste igrali, hvala. A vas ću zamoliti da nam nešto otpjevate, koju pjesmu? Pa može za Nina Badrić Čarno. Od Nine Badrić jednu. Ja. Ajde, lijepo izvolite, dođite do mene. Pa, molim jednu lijepu pjesmu od Nine Badrić. Tako snažno da pogledaš, možda znam da si čovjek kojeg želim kraj sebe. Jedna iskra je dovoljna da zapali. Hvala.